Živio! Pozdrav svim mojim prekrasnim slovenskim čitateljima. Jako mi je žao što se ovo proljeće nećemo vidjeti na brojnim promocijama po slovenskim gradovima. To je nešto u čemu sam istinski uživao, ali vjerujem da ćemo na jesen imati tu priliku. Do tada trebamo se svi nekako pripremiti da će ovo trajati još neko vrijeme, ali da ipak o svakome od nas ovisi i koliko će trajati, i kakve će i ekonomske i medicinske i emocionalne posljedice biti za sve nas. Pa imam par riječi koje vam možda mogu pomoći da prebrodimo zajedno svi lakše nekako ipak ovo vrijeme. Prva i osnovna stvar, u ovom trenutku ne smijemo negirati svoje emocije i ne smijemo glumiti da je sve u redu i ne smijemo ne priznavati recimo da osjećamo strah ili ljutnju ili bilo što slično. U redu je osjećati strah, u redu je biti ljut, u redu je osjećati neku neizvjesnost. Potpuno je normalno zato što mislim ili su nam zdravlje ugroženo ili nam je dio budućnosti ugrožen i sasvim je u redu da se ne osjećamo kao inače i negirajući, ne izražavajući te emocije dugoročno si nikako ne činimo uslugu. Tako da u redu je priznati si da nas je strah, ne potpadati pod paniku, ne razvijati histeriju, to je sasvim druga stvar, ali da nas je strah, to je sasvim u redu. I onda bi trebali raditi one stvari koje možemo da vratimo osjećaj kontrole. Dakle, imamo dojam da nam je korona uzela nešto, imamo dojam da nam je cijelo, uzela nam je i dio slobode kretanja, pa evo možemo se družiti i kretati na ovakvim mjestima na kojim sam ja sada, dakle u šumi usred ničega, ali brojne naše aktivnosti, odnose koje imamo sa drugim ljudima, sve se radikalno promijenilo i to treba respektirati, ali jedna od stvari koja nam je oduzet je taj osjećaj ugode, osjećaj sigurnosti, osjećaj izvjesnosti. I to treba respektirati i onda zapravo treba raditi sve stvari koje možemo da mi vratimo osjećaj kontrole. Tako da razvijemo neku novu rutinu. Da radimo i dio onoga što želimo raditi, a ne samo ono što osjećamo da moramo raditi. Da ne pratimo vijesti 5 sati dnevno. Ne kažem da ignorirate ono što se događa vani, ne kažem da ignorirate stručnjake, ali da nismo za mobitelima ili za televizijskim ekranom 5 sati dnevno. To nam doista ne koristi. Psihički nam to nikako ne koristi. Tako da bi vas molio da se sada, kad smo već ušli u ovaj drugi mjesec krize i kad je, nadam se da je onaj strah i histerija i panika splasnula, sada se zapravo trebamo pobrinuti što više za svoju glavu i za svoje srce, da prebrodimo ovo neko buduće razdoblje. Tako da, nemojte ignorirati stručnjake, ali s druge strane, naš dan se ne smije svesti na koronu. Sjetite se u čemu biste mogli uživati. Nazovite dragog prijatelja. Priuštite si kadu sat vremena. Odite u brda 2 sata. Dobro, Slovencima to neće biti teško jer su oni onako stalno u brdima. Dakle, radite one stvari koje možete za svoje srce i za svoj da što lakše prebrodimo ovo čudno vrijeme, jer je sada više nego ikada ključno zdravo se brinuti za sebe kako bismo se mogli zdravo pobrinuti za sve druge. To je to za početak. Čućemo se još ovih dana, bit ćemo u kontaktu. Čuvajte sebe, čuvajte druge. Pozdrav!